Privremenom odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine pravo na liječenje u inostranstvu do sada su ostvarivala samo djeca koja imaju potrebu za operacijom urođenih srčanih mana i djeca koja imaju potrebu za transplantacijom koštane srži. Novom odlukom pravo na liječenje u inostranstvu, čije troškove snosi Federalni fond solidarnosti, prošireno je, a obuhvata i djecu i odrasle. Znači, radi se o 10 oboljenja koja su najčešća i koja pokazuju, u dosadašnjem iskustvu smo imali najviše primjera odlazaka za ova oboljenja na liječenje u inostranstvo. Pravilnikom su obuhvaćena oboljenja iz oblasti dječje onkologije, neurohirurška oboljenja i djece i odraslih koja se mogu uspješno liječiti gama nožem, embolizacija, stentiranje i koelovanje krvnih sudova, tumori oka kod djece i odraslih, opekotine kože od preko 60% površine, oboljenja jetre, bubrega, pankreasa, srca i rožnice koja se mogu liječiti transplantacijom. U inostranstvo na liječenje će moći odlaziti i pacijenti kojima su potrebna elektrofiziološka ispitivanja kompleksnih aritmija, te djeca sa patologijom nekih izuzetno rijetkih bolesti. Sada se pružila šansa i mogućnost da sva osigurana lica koja oboljevaju od ovih naprijed, što smo sada pomenuli, oboljenja, da preko Zavoda zdravstvenog osiguranja, odnosno preko Federalnog fonda osiguranja, na teret, znači, sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja, imaju priliku i šansu da se upute na liječenje u inostranstvo. U skladu sa Zakonom o zdravstvenom osiguranju, pravilnik o liječenju u inostranstvu trebao je biti donesen još 1997. godine. Međutim, na putu ka njegovom donošenju ispriječile su se brojne barijere, koje su se prvenstveno ogledale u vidu nedostatka političke volje. Kao posljedica toga, mnogi građani Bosne i Hercegovine, među kojima i tek rođene bebe, zbog nedostatka novca izgubili su bitku za život. Njihove porodice u borbi da sakupe novac potreban za operacije ostale su da doživotno žive u dugovima.